Što se tiče da sad mogu birati, ja bi pomaknuo bi početak sezone na drugu polovicu kolovoza, otprilike kad Premier Liga kreće, tako bi stavio i HNL. Zato što naši klubovi dođu s priprema i onda od ono, Dinamo čak već od 6. srpnja, a većina klubova nego od 15. srpnja, ima dvije utakmice tjedno, svaka tri dana igra utakmicu, a to su mu ključne utakmice sezone koje ti određuju poslovni rezultat, raspoloženje navijača, hoće li trener dobiti otkaz, kako će biti cijela sezona. Po meni treba pomaknuti početak sezone, drugu polovicu kolovoza i samo Europu igrati, znači spremati se, znači jednu utakmicu tjedno, napraviti pripreme kada inače kreću i forsirati samo to. A onda siječanj, recimo, nama uopće ne treba volika pauza kako imamo. Napravi pauzu za Božić, Novu godinu, da Tri kralja već se vrati na teren.